Splitsko-dalmatinskoj županiji 26 novih slučajeva zaraze. Krenule pripreme za drugi krug izbora. Hrvatska znanost napreduje, no jesu li mladi zainteresirani za fiziku? Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. U posljednja 24 sata zabilježen je 491 novi slučaj zaraze koronavirusom. U Splitsko-dalmatinskoj županiji danas je 26 novo zaraženih osoba na bolničkom liječenju. U KBC-u Split nalazi se 74 COVID pozitivne osobe, dok se 12 osoba nalazi na respiratorima. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminula je jedna muška osoba. Započele su pripreme za drugi krug izbora. Razgovarali smo s kandidatima za Splitsko-dalmatinskog župana Blaženkom Bobanom iz HDZ-a i Rankom Ostojićem iz SDP-a. Gospodine Boban, komentar prvog kruga izbora. Kako ste zadovoljni s vašim rezultatima? Jako sam zadovoljan sa rezultatima. Koristim priliku zahvaliti svim biračima na području Splitsko-dalmatinske županije. Koristim priliku zahvaliti i volonterima i svim ljudima koji su pripomogli da zaista odradimo kampanju i afirmativnu i pozitivnu, ne komentirajući druge protukandidate, bazirajući se na svoj program, svoje projekte i aktivnosti kojima mislimo poboljšati još život naših sugrađana na području Splitsko-dalmatinske županije. Isto tako, čestitam i gospodinu Ostojiću na ulasku u drugi krug, kao i na zaista viteškoj dostojanstvenom držanju svih protukandidata u prvom krugu izbora. Što planirate kada je kampanja u pitanju naredna dva tjedna, na čemu ćete staviti težište kampanje? Pa težište kampanje će biti kao i u prvom krugu prezentacija programa, prezentacija projekata i aktivnosti koje mislimo raditi u narednom mandatu. Naravno da ćemo se dodatno obraćati kako svojim biračima, tako i biračima onih ljudi i onih građana koji su u prvom krugu dali svoj glas nekom od kandidata koji nije ušao u drugi krug. Naravno, ja se nadam da te projekte i programe ćemo još prisnažiti i doći do svakog građana na području Splitsko-dalmatinske županije. I za kraj, komentar rezultata za županijsku skupštinu. Jeste li zadovoljni s tim rezultatima? Da, jako smo zadovoljni s rezultatima. Naime, HDZ, kad uzme u obzir, bilo je 11 lista, HDZ je osvojio gotovo 33%, time je osigurao, mislim da je 18 mandata i mislim da oko toga što se tiče rada unutar županijske skupštine neće biti nikakvih problema. Gospodine Ostojiću, na samom početku komentar rezultata prvog kruga izbora. Pa neki kažu da je to iznenađenje, ja smatram da nije, da je ljevica u ovome području još jedan put dokazala da su potrebne promjene. Ono što je istina u ovom trenutku je prilika svima onima da ne budu u opoziciji, kao što smo bili godinama, pa smo najgora županija što se tiče rezultata u BDP-u ili u nezaposlenosti. Ja vjerujem da ćemo se uspjeti dogovoriti i da će taj rezultat biti stvarno i realiziran u Skupštini županije Splitsko-dalmatinske. Kakvu kampanju planirate za drugi krug? Nastavljamo isto kao i do sada. Činjenica je jedna da osim televizije Jadran vrlo rijetki su bili u prilici da nam daju priliku da se sučeljavamo. Nadam se da će toga ovaj put biti više i da ću biti u prilici da iznesem na argumente koji su vrlo točni. Znači, nema tu nikakve priče, nema ispod pojasa, nema igre, znači da govorite neke podatke koji nisu istiniti. A s druge strane vidit ćemo kako će se HDZ postaviti. Gospodine Ostojiću, evo za kraj, vaš komentar rezultata i za županijsku skupštinu. Ja moram reći da je prilika da se to riješi, bez obzira na to ko će biti izabran za župana. Ja vjerujem da će biti snage i volje među svima koji su u ovom trenutku zainteresirani da se situacija promijeni. Na neki način će trebati malo povući ručnu, dogovoriti se i po meni ima nade za Splitsko-dalmatinsku županiju da tu dođe do promjene i u demokratskom dijelu gdje se odlučuje. Još uvijek se sliježu dojmovi nakon izborne noći. Pred kandidatima za čelnog čovjeka grada Solina slijedi nova utrka.
pred kandidatima za čelnog čovjeka grada Solina je sada nova utrka. Ovo je utakmica koja se igra 90 minuta, neka se pobjedi i stvori razlika u prvom poluvremenu, neka treba igrati do kraja. Ja vjerujem da ću na kraju pobjediti, a zalog za to je ovaj i veliki broj, ogroman broj glasova, 1300 glasova koje sam dobio više u prvom krugu, ali naravno nema opuštanja, idemo dalje završiti utakmicu. U prvom krugu izbora HDZ-ov kandidat i aktualni gradonačelnik Dalibor Ninčević osvojio je 41,99%, dok je kandidat nezavisne liste mladih Vedran Duvnjak osvojio 28,08% glasova. Prije svega evo koristim priliku zahvaliti se svim građanima koji su iskoristili svoje pravo i izašli na birališta. Posebno se ne zahvaljujem svima onima koji su prepoznali moj rad i meni dali povjerenje i dali svoj glas. Naravno, 41, odnosno 42% ili gotovo 4000 glasova je doista odličan rezultat. Rezultat koji me čini ponosnim, ali obvezuje. Obvezuje doista da nastavim i dalje raditi i ovih 14 dana, a vjerujem i u buduće, raditi na dobrobiti svih građana i na realizaciji svih brojnih projekata koji smo i tijekom ove kampanje prezentirali našim sugrađanima. Naravno, koristim priliku isto tako čestitati svim svojim ne protivnicima, nego suparnicima koji su sudjelovali u izbornoj utakmici, svim kandidatima za gradonačelnika. Isto tako čestitam svima onima koji su ušli u gradsko vijeće. Čestitam svom suparniku u drugom krugu, gospodinu Vedranu Duvnjaku. Vjerujem da će biti jedna fer i korektna utakmica, a da će u konačnici građani izaći na izbore i znati honorirati ono što smo doista kvalitetno radili, kako bi mogli realizirati i završiti sve one brojne projekte, kao što sam rekao, koje smo prezentirali tijekom kampanje, a ne samo tijekom kampanje, jer kampanja traje 4 godine što smo radili u proteklom mandatu. Ulazak u drugi krug za Vedrana Duvnjaka je, kaže, očekivan. Očekivali smo ulazak u drugi krug. Dobro znamo kako smo radili zadnje 4 godine. Okupili smo ekipu jako dobru, jako kvalitetnu, sa puno stručnjaka iz raznih područja i nama unutar grupe nije bilo neočekivan ulazak u drugi krug. U drugom krugu oba kandidata priželjkuju pobjedu. Ja jesam priželjkivao naravno da dobijem u prvom krugu, ali teško je bilo očekivati s obzirom da ipak je bilo 6 kandidata, da je bilo 8 lista za gradsko vijeće, da naš grad raste, da je sve veći broj stanovnika, sve veći broj birača sa svojim zahtjevima, sa svojim prohtjevima, tako da čak i nije loše ponekad da dođe tako da kaže da ima više i kandidata i više predstavnika različitih lista u gradskom vijeću, da se isprofiliraju što bolji projekti, što bolji programi. Naravno, vodit ću i dalje ovih 14 dana afirmativnu kampanju. Prezentirati ljudima i na osobnoj razini i preko stranke sve ono što smo radili, sve ono što planiramo raditi. Zalog za povjerenje koje tražim svojih sugrađana je doista jedno enormno iskustvo koje imam u vođenju grada i vjerujem, kao što sam rekao, da ćemo u konačnici imati razloga za slavlje, ali ne moje osobno slavlje, nego slavlje kako bi grad mogao dalje razvijati se. U kojem će se smjeru razvijati Solin odlučit će gradsko vijeće, u čijem će sastavu biti 8 vijećnika HDZ-a, 6 vijećnika nezavisne liste mladih, 2 vijećnika Boljeg Solina. Po jedan mandat osvojili su još Domovinski pokret, SDP i Most. Tko će s kime koalirati još nije poznato. Ne otpisuje nikoga, dapače, pozivam svu oporbu da se ujedini, da svi zajedno napravimo promjene u Solinu koje toliko građani žele i volili bi da se napokon dogode. Predsjednik Boljeg Solina zna s kim neće u koaliciju. Što se tiče same koalicije, dakle, nemam u planu koalirati sa HDZ-om. Evo, kroz sve ove godine smo nekako nastavili ukazivali na probleme, na nedostatke na koje zapravo prakticirala HDZ-ova vlast. Dakle, nekako se nadamo, zapravo taj poziv očekujemo od nezavisne liste mladih. Sredno čini se, dakle, da oni uz HDZ imaju najveći broj vijećnika. I ukoliko tako to bude, dakle, evo, mi ćemo takako na tom pozivu razgovarat ćemo i vidjeti, dakle, sukladno okolnostima koje je najbolje rješenje i na koji način sve to da to kažem posložiti. Pa gradsko vijeće je dosta šaroliko. Naravno da, žao mi je što smo praktično zadnji
na zadnjem biračkom mjestu ostali bez jednog, dva vijećnika, ali naravno vjerujem da će gradsko vijeće funkcionirati na način, bez obzira koji imao većinu u gradskom vijeću, da će funkcionirati na način da gradski vijećnici koji su kvalitetni i sastavljeni sa više lista podupirati sve one kvalitete, projekte i programe koje gradonačelnik bude u buduće predlagao, naravno u interesu razvoja, daljnjeg razvoja i prosperiteta našeg grada. Tako da evo, još jedan put čestitam svim vijećnicima koji su ušli u gradsko vijeće i nadam se u buduće jednoj dobroj i odličnoj suradnji. Koga vide na čelu grada, birači će pokazati u nedjelju 30. svibnja. Pobjedom u prvom krugu lokalnih izbora za čelno mjesto grada Supetra može se pohvaliti nova, stara gradonačelnica Ivana Marković. Evo komentara. Prije svega bi se željela zahvaliti svim građanima koji su izašli na izbore, a posebno veliko hvala svima onima koji su dali mi povjerenje za treći mandat. Pa mi zapravo kampanju kontinuirano provodimo sve 4 godine, realiziramo projekte koje smo obećali kroz izborne programe našim sugrađanima, a činjenica je da su ljudi to prepoznali i da su u posljednjih 8 godina realizirali jedni od ključnih projekata u našem gradu, od nove dvorane do privezišta, do rekonstrukcije zgrade vrtića, do izgradnje vatrogasnog doma. Znači, sve su to kapitalni projekti koje smo obećali, koje smo napravili. Stalno smo u kontaktu s ljudima, pokušavamo im se što više približiti, biti s njima, i to je jedina formula za uspjeh. Mi smo uvijek i u našem radu i u kampanji koju vodimo želimo biti pozitivni, želimo isticati rezultate koje su iza nama, jer ništa drukčije građane ne može privući. Sve drugo je nešto kratkoročno, ali dugoročno smo vidjeli, normalno ljudi žele pozitivne stvari, žele da se projekti realiziraju i ono što žele da ide grad, ide naprijed. Što se tiče same kampanje, pa ja moram kazati da je bila jedna od korektnijih kampanja i nije bilo prevelikih tenzija što se tiče samog protukandidata. Bilo je tu nekih neugodnih stvari vezano za natpise lažnih profila, nešto smo već prije i komentirali, ali evo, sad je to sve skupa iza nas i svi zajedno se trebamo okrenuti budućnosti našeg grada. A ja sam sama već i prije rezultata pozvala sve sudionike i samih izbora i sve gradske vijećnike da su moja vrata uvijek otvorena, da sam uvijek na raspolaganju za suradnju i bez obzira šta koalicija SDP-a, HSU-a ima većinu u vijeće, ukoliko budu predloženi neki projekti koje su od interesa za grad i koje će gradu donijeti neki boljitak, ja i normalno moji suradnici će to prihvatiti. Državno izborno povjerenstvo obradilo je rezultate sa svih biračkih mjesta i u Cetinskoj krajini. Bitka za gradonačelnika u Sinju vodit će se u drugom izbornom krugu. Više donosi kolegica Dijana. U gradu Sinju na izbore je izašlo 53,13% birača. Od toga broja njih 4494 je dalo svoj glas za Mostovu listu za gradsko vijeće koji tako imaju 9 vijećnika. HDZ je osvojio 2970 glasova i ima 5 vijećnika, a nezavisna lista doktora Jadrijevića je na trećem mjestu s osvojenih 2420 glasova i 4 vijećnika. U vijeće još ulazi i SDP s jednim vijećnikom i osvojenih 667 glasova. Što se tiče borbe za gradonačelnika, u drugi krug ulaze Miro Bulj liste Mosta i Igor Vidalna, kandidat HDZ-a. Što se tiče ostalih mjesta u Cetinskoj krajine gdje se biralo za načelnike i gradonačelnike, drugi krug će se još osim u Sinju održati u Trilju gdje je nezavisni Ivan Šipić za 2 glasa pobjedio HDZ-ovog kandidata Ivana Bugarina. Dismo je već u prvom krugu dobilo novog načelnika Petra Maretića s liste mladih. Otok, Hrvace i Vrlika imaju stare načelnike, odnosno gradonačelnike. Na današnji je dan rođen jedan od velikana hrvatske znanosti, Ruđer Josip Bošković. Iako je najviše poznat po svojim doprinosima matematici i astronomiji, bavio se i proučavanjem mehanike, geodezije, geofizike, optike i teorije atoma. Čime nas je to zadužio, ali jesu li mladi danas zainteresirani za područje fizike, saznajmo u nastavku.
Ruđer Bošković, jedan od najvećih evropskih umova svojega doba, najsvestranijeg hrvatskog znanstvenika svih vremena. Rođen na današnji dan, 18. svibnja 1711. godine. A koliko je bio poseban, govori sve što je napravljeno u njegovo ime, od spomenika, simpozija pa sve do Splitske ulice koja nosi njegovo ime. Ruđeru Boškoviću gotovo nijedno područje nije bilo strano. Danas je 310 godina od rođenja Ruđera Boškovića, pa ja bih rekao najvećeg u povijesti znanstvenika, ako ne znanstvenika, onda sigurno fizičara. Dakle, koji je bio veliki vizionar onoga što zapravo danas imamo u fizici i općenito u znanosti. Cilj je što više mladih približiti području fizike, no je li to uopće moguće? Pazite, ne možemo očekivati ni u Hrvatskoj, ni u Splitu, ni u Europi da veliki broj mladih ljudi studira fiziku. To je mala iluzija, no međutim slažem se da nije možda na zadovoljavajućoj razini, što je uzrok različitih čimbenika u društvu. Ali oni mladi ljudi danas kod nas na studiju koji zapravo u duhu vole taj izazov istražiti i primjenjivati fiziku i općenito prirodne znanosti su tu s nama. Svi bi se učenici složili, matematika i fizika većini nisu omiljeni predmeti, no i to se može promijeniti. Da, mislim, nije jednostavno u potpunosti razumjeti sliku matematičkim jezikom. Ona je, dakle, jedan složeni aparat koji koristi, tako da nije to jednostavno. To i ne treba se toga bojati izreći, no s druge strane fiziku je moguće objasniti na drugi način. Dakle, uspijevaju ljudi zaista drugim jezikom opisati što se događa u prirodi, možda bez, u tom slučaju, bez baš one snažne moći da zaista izračunate, predvidite što će se to u prirodi recimo događati. Dakle, tu jednu moć ipak je ostavljena za rijeđi broj, dakle, takvih osoba. Svi oni koji bi doista htjeli razumjeti prirodu, upis na Prirodoslovno-matematički fakultet i daljna istraživanja u području fizike otvorit će neke nove životne, puno šire vidike. Briga za najmlađe jedan je od prioriteta u općini Milna na otoku Braču, o čemu svjedoči novo sportsko igralište kao i planovi za izgradnju novog dječjeg vrtića. Na veliku radost sve djece u općini Milna službeno je otvoren novi teren za mali nogomet, košarku i rukomet. Na sportsko igralište postavljena je i profesionalna podloga. Prva faza, dakle, uređenje malo nogometnog igrališta za našu udrugu Crvana, koja se zove, to je naša udruga malih balunjera, i na kojoj će se konačno i u Milnu igrati ta Bračka liga. Ovo gdje se mi sad nalazimo, to je sportsko-rekreacijski centar, inače prostornim planom predviđen, koji smo još 2003. godine dobili od Republike Hrvatske i krenuli smo evo ove godine u postupno uređenje svih onih sportskih sadržaja, kako za odrasle, tako i za one malo manje koji će ovdje zajedno sa svojim roditeljima se družiti. Cilj nam je, dakle, osim ovog sportskog igrališta za mali nogomet i tenis tereni, tu se sad planira izgradnja, odnosno projektira se i svlačiona, dakle svi oni prateći sadržaj koji jesu. Vrijednost prve faze izgradnje i opremanja sportskog igrališta iznosi oko 300.000 kuna, dok je vrijednost cjelokupnog projekta 1.000.000 kuna. Ukupna vrijednost projekta za cijeli ovaj kompleks, znači staviti u funkciju sa svim onim planiranim sadržajima, je negdje oko 1.000.000 kuna. Ova prva faza koju smo sada realizirali je baš sutra dolazi oprema, branke, koševi, ograda, a onda za nekih mjesec dana i montažne bine. Taj prvi dio je negdje oko 300.000 kuna. U neposrednoj blizini gradit će se i dječji vrtić. Upravo ova lokacija, ovu lokaciju malo niže, s pogledom na samo naselje Milna, su sami roditelji mještani Milne odabrali kao lokaciju za budući dječji vrtić. Tu anketu smo proveli još u veljači ove godine, gdje se praktički 100% onih koji su se odazvali na anketi odlučilo da se novi vrtić gradi upravo na ovom prostoru. A zašto? Evo vidite, to je prostor, veliki prostor koji onda daje onu mogućnost širinu arhitekti da isplanira sve one moguće sadržaje jednog modernog vrtića koji je planiran u dvije grupe po 20 dakle, vrtićke djece, ali isto tako dva puta po 15 jasličke djece. Mogu evo sa zadovoljstvom reći da smo krenuli u projektiranje prije nekih dva mjeseca i jučer smo imali upravno vijeće dječjeg vrtića Milna, gdje je jednoglasno usvojen
prijedlog projekta. Arhitekt je prezentirao ispred svih članova upravnog vijeća i evo, odluka je danas meni došla na stol što se tiče općine Milna i mi sljedeći korak koji radimo je izrada glavnog projekta za građevinsku dozvolu. Moram reći da je to dakle, jedan projekat koji ne možemo realno očekivati da će se u godinu dvije dana uspjeti realizirati. Ali optimisti smo da ćemo do kraja ove godine ishoditi građevinsku dozvolu, a onda sljedeću godinu naravno aplicirati taj projekat u sve moguće mjere Europske zajednice, a tih mjera baš u ovom smjeru dakle, izgradnje sadržaja za djecu i tako dalje, ima na pretek. Prema tome ne sumnjam da ćemo i taj projekat uspjeti progurati u fondove Europske zajednice. Vrijednost projekta je procijenjena na 9 milijuna kuna. Projekt sportsko-rekreacijske zone u potpunosti bi trebao biti realiziran do početka sezone 2022. dok se građevinska dozvola za vrtić očekuje krajem ove godine. Kad se sjetimo Visa, pred očima nam je već ljeto, ali i svi gušti koje ljeto predstavlja. No još ćemo se malo strpiti, a o aktualnostima s otoka govori gradonačelnik grada Visa Ivo Radica. Evo na Visu su završili lokalni izbori, ljudi su me po četvrti put izabrali za gradonačelnika i dali najveće povjerenje našoj listi, 4 od 9 vijećnika i jednog vijećnika je osvojio HNS, kojim smo i u proteklom periodu realizirali svoje projekte, tako da imamo većinu u gradskom vijeću i evo sad je trenutno u fazi natječaj za novu sportsku dvoranu za izvođača radova. Poslije ljeta Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije već odabrala izvođača za drugu fazu rive Kut. Isto tako je Lučka uprava objavila natječaj za uređenje obalnog pojasa od trajektnog pristaništa do INE, tako da će i ta realizacija ići. I grad Vis je preko LAGAP iz sredstava europskih fondova izabrao izvođača za uređenje trga 14 palmi u predjelu Kut. Radovi će ići nakon turističke sezone. Znači, ne stajemo, idemo dalje, sve na dobrobit građana grada Visa. Zdravi i veseli bili. Hajduk je pobjedo na Šubičevcu protiv Šibenika 2-0, može se zaključiti ipak spasio propalu od mnogih prežaljenu sezonu. Bijelima sad treba samo pobjeda protiv Lokomotive na Poljudu da bi bez obzira na rezultat na Rujevici između Rijeke i Gorice osigurali u sljedećoj sezoni nastup u Europi. Da, treba osvojiti još ta 3 boda, što baš i nije lako jer na Poljud dolazi klub koji se bori za opstanak, to jest Lokomotiva, faktički za goli prvoligaški život. U slučaju da Hajduk zaista uspije, ono što je po mnogima bila nemoguća misija, taj podvig bi se mogao tretirati figurativno kao osvajanje trofeja, baš tako. U trenutku kad je momčad bijelih preuzeo talijanski trener Paolo Tramezzani, takav dome spadao je u naučnu fantastiku. Točnije, podvig se mogao ostvariti jedino pozitivnom serijom rezultata, ali i uz pomoć drugih kikseva, drugih, to da rezultati Gorice i Rijeke budu negativni, odnosno porazni, što se i dogodilo. Poslije svega, signor Paolo treba ponoviti dosegne li na kraju prvenstva 4. poziciju, zaslužuje naklon i ostanak na kormilu, bez obzira što neki na njegov rad imaju zamjerki. Baš mu traže, u našem žargonu rečeno, dlaku u jajetu. Dakle, Tramezzani je od Bore Primorca naslijedio momčad u raspadu, opterećeno prije svega činjenicom da je najbolji igrač Mijo Caktaš na račun hira predsjednika Lukše Jakobušića osuđen na progon. Tramezzani je osvojio 42 boda na 21. utakmici, a to je 13 pobjeda, 3 neriješene i 5 poraza, i tako pokazao da zna svoj posao. Po svim rezonima zaslužuje ne samo zahvalnost, nego logično i produženje angažmana do ljeta 2022. Kad su Jakobušić i sportski direktor Mindaugas Nikoličius dovodile Tramezzanija, bili su puni hvale, tumačili su da je on u stanju letargičnu momčad osokoliti i odvesi u Europu.
njihova uvjerenja su se ostvarila i zato je logično da Tramezzani ostane na klupi Hajduka. Momčad splitskog kluba nije igrala naročito, dapače bijeli su oduševili na svega nekoliko utakmica, ali je to bila maksimalno pragmatična igra koja je dala rezultata. Ključ svega, ipak mora se naglasiti, bio je u nogama Marka Livaje. On je još jednom dokazao svoje kvalitete i što je najvažnije kako za njega, tako i za klub, okanio se nekih svojih ispada koji su ga kao igrača značajno opterećivali. Livaje je na 13 prvenstvenih utakmica zabio 5 golova i svojim suigračima osigurao 6 asistencija za golove, što znači da je izravno utjecao na osvajanje čak 23 boda. Ali je i na preostalim utakmicama bio glavni igrač, onaj od kojeg su protivnici strahovali, ali Vajini suigrači se hrabrili. Što se tiče trenera Tramezzanija, on će opet treba ponoviti, u slučaju da Hajduk u subotu pobjedi Lokomotivu, u potpunosti ispuniti zadatak. I to po teškim okolnostima, jer su igrači Hajduka bili pogođeni i ozljedama i pandemijom više od drugih klubova. Zdravi i veseli bili. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. U nastavku donosimo vremensku prognozu i sport. Lijep pozdrav! Danas u većem dijelu Hrvatske nakon sunčanog jutra dnevni razvoj oblaka, a od sredine dana u zapadnim predjelima lokalno pljuskovi s grmljavinom. Najviše sunčana vremena u Dalmaciji. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 20, Kaštela 21, Metković 21, Makarska 19, Omiš 22, Hvar 21, Supetar 22, Vis 21, Trogir 21, Sinj 20, Vrgorac 19 i Zagreb 20 Celzijevih stupnjeva. Sutra u prvom dijelu dana pretežno oblačno s kišom, mjestimice obilnom i praćenom grmljavinom, osobito u zapadnim krajevima. Jug Dalmacije uglavnom suh. Prognoza za sljedeća tri dana. U srijedu promjenjivo i pretežno oblačno s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Potom djelomice u Dalmaciji pretežno sunčano, ali ne posve stabilno. Očekivane temperature u srijedu jutarnja 15, dnevna 20, u četvrtak jutarnja 13, dnevna 21, a u petak jutarnja 14, dok će dnevna biti 22 Celzijeva stupnja. Izgledi vremena za sljedećih tjedan dana. Na Jadranu u srijedu prolazno jaka bura i sjeverozapadnjak, koji će se zadržati u četvrtak, a od petka opet jugu u jačanju. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Na Gripe večeras u prvoj polufinalnoj utakmici Premier lige stiže Cibona. Igra se na dvije pobjede, a žuti imaju prednost domaćeg terena. Split ove sezone ima skor sa Cibonom 5-0, ali svi na Gripama su svjesni da je to samo psihološka prednost. Polufinalna serija nosi sasvim drugačije izazove. Realnost jeste da u ovom trenutku tih 5-0 ništa ne znači, ali ono kad počne ta utakmica, niti ćemo mi imati prednost zbog toga što vidimo 5-0, niti će oni vjerojatno u svojim glavama imati minus. Na nama je da odradimo one male stvari koje treba odraditi u svakoj utakmici da opet dođemo do pobjede. Susret između Splita i Cibone započinje u 18 sati. A vezano za polufinale sa Cibonom donosimo i priopćenje košarkaškog kluba Split, koji je objavio sljedeće. Split je u drugoj utakmici polufinala Premier lige prisiljen gostovati u Zagrebu kod Cibone 21. svibnja, točno 24 sata nakon utakmice za ostanak u doigravanju ABA lige protiv Sparsa. Hrvatski košarkaški savez pristao je na naše traženje da se ta utakmica odigra 22. svibnja, ali trebao i pristanak Cibone, koja je taj datum odbila. Direktor Cibone, Domagoj Čavlović, nije želio ni čuti za bilo kakvu odgodu, pravdao se da tako traže sportski direktor Marin Rozić i trener Vladimir Jovanović i da se on ne može posvađati s njima zbog ustupka Splitu.
Isti taj Čavlović mjesecima se na sastancima ABA lige žalio na tretman kod hrvatskih klubova, zbog kojih je morao igrati utakmice dan za dan i slično, i sada se njegov klub postavio na isti način. Želimo vjerovati da to nije stav Cibone, velikog kluba, već sitničavi potez pojedinaca koji više govori o njima samima. Na završnoj regati olimpijskih kvalifikacija u veslanju, koja se održavala u švicarskom Lucernu, ženski dvojac bez kormilara i muški četverac nažalost nisu uspjeli osigurati vizu za Tokio. U ženskoj konkurenciji u disciplini dvojac bez kormilara sestre Ivana i Josipa Jurković s vremenom 7:29.64 zauzele su četvrto mjesto u finalnoj utrci. Ispred njih su se našle posade Rusije, Danske i Čilea, čime su put u Tokio izborile Rusija i Danska. Trka je bila jako dobra, mi smo dali svoj maks koliko god smo mogle, cure su jače, veće, starije, mi imamo još puno za papa do njih, ali sve u svemu ponosno smo na ovom drugu. Sad nas čeka još više truda i rada i normalno ćemo se potruditi, hvala svima na podršci. Sad krećemo na svjetski kup u Sabaudi, nakon toga se pripremamo za našu svjetsku U23 i nadamo se što boljem uspjehu da završimo U23 u najboljem iskustvu i hvala svima na podršci. Četverac bez kormilara u sastavu Ivan Piton, Patrik i Anton Lončarić i Marko Ukropina ušao je u cilj s vremenom 6:13.68 te zauzeo četvrto mjesto u svojoj polufinalnoj skupini. Bolji od njih bili su Kanađani, Francuzi i Bjelorusi. Polufinale, četvrto mjesto, to je kraj za nas za ovo natjecanje. Nismo se kvalificirali u finale. Izgubili smo za pola sekunde od Bjelorusa, ma za sekundu i pol od Francuza i za dvije sekunde od Kanađana. Mislim da dali smo sve od sebe, mi smo jako zadovoljni što smo se stvarno potrošili, što smo ipak pružili neki otpor, što smo tu u cijeloj grupi, što smo imali velike šanse. Evo na kraju, jednostavno, mislim da možemo iz ovoga izvući samo jako dobru pouku, jedan jako dobar nastavak daljnjeg rada i da nam je ovo još samo jedno dobro iskustvo. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!